Uključujemo se u program Al Jazeera English kako bismo čuli izvješće s terena. Sa zemljom 30 Palestinaca je poginulo i deseci su povrijeđeni. Operacije spašavanja u tom području se nastavljaju, evakuišu povrijeđene i žrtve ispod ruševina. U toj stambenoj zgradi su se nalazile evakuisane osobe iz različitih oblasti Gaze, pošto je i jug sada pun evakuisanih osoba, onih koji su izgubili svoje domove. Ovo nije prvi napad koji je proveden u Han Yunisu. Granatiranje se nastavlja, a izraelske snage pokušavaju preuzeti kontrolu nad drugim najvećim gradom u Gazi, gdje se sukobi između palestinskih boraca i izraelskih vojnika nastavljaju svaki dan. Tarek, pomenuli smo da su posljednje naredbe za evakuaciju stvorile zabunu, jer ljudi kreću prema Rafahu sad. Da, tačno je. Izraelske okupacione snage su izdale nove naredbe za evakuaciju za stanovnike središnjeg područja Gaze, ali i za Han Yunis da se kreću ka jugu radi njihove sigurnosti. Ali moramo se sjetiti kako je bilo ranije. Izraelska vojska je naređivala ljudima iz sjevera i centralnih područja Gaze da krenu ka jugu kako bi bili sigurni. Sada rade isto za stanovnike središnjeg područja i juga. Izbacuju letke sa QR kodovima kako bi došli do mape i da se kreću ka jugu, ka području koje bi trebalo biti sigurno, ali ovo stvara još veću brigu među Palestincima jer ne mogu više vjerovati onome što izraelski vojnici govore. Pitaju se gdje da idu jer je jug pun. Stanovnici su pod stalnim bombardovanjem. Izraelske snage planiraju ograničenu kopnenu ofanzivu neka područja na jugu i Palestinci se boje da oni ne bi bili sigurni ni na jugu pojasa Gaze, konkretno u Rafahu. Tarik, jesi li čuo nešto o promjeni položaja izraelskih snaga na sjeveru Gaze? Ovo je očita taktika koju je usvojila izraelska vojska. Prvo su počeli vojne operacije visokog intenziteta bombardovanjem i uništavanjem stambenih zgrada. Vode se i ulične borbe u ovim područjima, ali izraelske snage su prouzrokovale veliku štetu, ne samo materijalnu, već i veliki broj ljudi gine. Sada su se taktički povukli iz Beit Hanuna i Beit Lahije i Džabalije, ali cilj ove taktike je zato što su naučili neke lekcije iz prethodnih pokreta. Rasporedile su artiljerijske jedinice na različitim lokacijama kako bi stekli punu kontrolu nad ključnim lokacijama i kako bi možda nastavili vojnu operaciju u narednim danima. Vidjeli smo snimke sukoba između palestinskih boraca i izraelskih vojnika.